Ova stipendija će jednu veliku pomoć, jedan veliki podsticaj da i dalje radim na svom obrazovanju. Također da radim na predstavljanju svoje države u inostranstvu. Planiram da ostanem ovdje, pošto je naša zemlja poljoprivredno orijentisana, većina stanovništva se bavi poljoprivredom, pa se nadam da ću doprinijeti razvoju poljoprivrede u budućnosti. Mislim da je najbolje negdje studirati i usavršavati se vani, a da ipak je ljepše ovdje živjeti, jer mislim da ovaj naš mentalitet i kultura ne može ni jedna svjetska kultura da parira ovoj našoj. To se tiče njihovog zapošljavanja, oni imaju obavezu da 2 godine budu zaposleni za svaku godinu za koju su stipendirani, odnosno da svoj radni angažman stave na raspolaganje Zavodu za zapošljavanje.